Elza Kučera rođena je 22. listopada 1883. godine u Vinkovcima. Otac joj je bio poznati astronom i matematičar Oton Kučera, a majka Wilhelmina Štencl. Majka je bila kći evangeličkog pastora i rodom je bila iz Vinkovačkog Novog. Međutim, kada je imala 7 godina, majka joj je umrla i uskoro se njezin otac ponovo oženio. Iz tog drugog braka rodilo se troje djece, dvije djevojčice, Nevenka i Mara i sin Vlaho. S obzirom da se Oton Kučera zaposlio u Zagrebu, Elza odlazi s njim u Zagreb i započinje svoje školovanje na znamenitom ženskom liceju. U liceju su joj predavale poznate hrvatske intelektualke onog vremena, da spomenemo samo neke, Jagoda Truhelka, Kamila Lucerna i Štefa Kršnjavi itd. A njezin mentor u liceju je bila profesorica Kamila Lucerna, jer je bila njena profesorica, razlika u godinama nije bila velika, bila je možda 7-8 godina. Dakle, tu su se isprijateljile. I to prijateljstvo trajalo je do kraja Lucernina života. Inače, Kamila Lucerna smatra se jednom od najobrazovanijih žena tog razdoblja. Bila je prevoditeljica, bila je pedagoginja i izvanredna poznavateljica Goethove književnosti. Koliko su Elza Kučera i Kamila Lucerna bile prisne, govori činjenica da su pokopane i u zajedničkoj grobnici na zagrebačkom Mirogoju. Elza Kučera se je rodila u vrijeme kada žene polako počinju ulaziti i u akademski i u poslovni život u Europi. Naravno, taj proces nije tekao brzo i trebalo je vremena da žene zadobiju potpunu ravnopravnost sa muškarcima. Žene se počinju školovati ne samo u pučkim školama, već počinju pohađati i srednje škole i učiteljske škole. Jedna među njima je svakako i Elza Kučera, koja počinje pohađati ženski licej. Ona je bila neugledna žena. Govorila je sama meni o tome. Tako. U onom društvenom krugu, ako žena nije bila atraktivna i imala miraz, šanse da se uda dobro su bile nikakve. I ona je to vrlo brzo shvatila. Imala je još i govornu manu, ona je jako mucala. Tako da je svoje predmete, svoje ispite u srednjoj školi i u liceju polagala pismeno. Ona nije odgovarala na provjeru znanja, nije mogla govoriti. Malo uzbuđenje i gotovo. Žene nisu studirale i nisu išle na fakultete. Medicinske sestre i učiteljice, to je bilo vrhunac. I ona je htjela studirati i razgovarala je s ocem o tome. On je rekao, ti Elza, znaš da mi nemamo tu mogućnost. A onda ona rekla, to je bilo zgodno. Oni su imali kuću u Jurjevskoj ulici. Ta kuća više ne postoji. I tamo su živjeli i ona je rekla, pa ti znaj mi moju sobu. Imala je u toj kući u suterenu u sobu sa posebnim ulazom, pa iznaj mi moju sobu i samo mi te novce šalju. Elza Kučera je započela svoje studije u Beču. Tamo je krenula sa trgovačkom školom, koje je očito zanimanje koje nije pasalo. To je u svom jednom pismu ocu i potvrdila. I otac joj kaže da nije to baš za tebe. Ti si više humanistički nastrojena. Razmišljali su da studira književnost. Ne znamo točno zašto se odlučila za filozofiju. Pratila je predavanje iz filozofije u Beču i te studije prekinula. Ne znamo točno zašto. Možda zato što je u Beču, kao i u Zagrebu, bila jedna atmosfera koja možda nije bila najnaklonjenija studenticama, dakle ženama koje studiraju filozofiju. Vrlo dugo je jedino sveučilište u Europi koje je primalo studentice bilo sveučilište u Cirihu. Na njemu su studirala velika imena ženske književnosti, Helene Drusković, austrijska filozofkinja hrvatskog porijekla i možda mnogo poznatija Lu Salome. A imamo i ovako kao isto zanimljivost, jedno zgodno svjedočanstvo jedne druge žene toga doba koja piše da su mnoge Ruskinje dolazile studirati u Cirih u to vrijeme. I to samo siromašne Ruskinje.
Zato jer bogate Ruskinje, one su ostale u Rusiji studirati. Tamo su se priuštile, ove koje nisu imale novac, one su išle u jeftinu Švicarsku na studije. Naravno, danas to zvuči potpuno nevjerojatno, ali evo, koliko se u 100 godina situacija izmijenila. Kučera je za vrijeme studija u Cirihu slušala nešto na razmeđi između psihologije i filozofije. To je doba bilo vrijeme kad se psihologija emancipirala od filozofije, nakon što je 1879. godine Wilhelm Wundt u Leipzigu osnovao svoj laboratorij i krenuo u eksperimentalnom smjeru, ali 30 godina kasnije, kada je Kučera to studirala u Cirihu, naravno još uvijek nije to razlikovanje bilo sasvim jasno uspostavljeno. Kučera se našla i to obilježilo zapravo njezino stvaralaštvo u psihologiji i filozofiji na jednom raskrižju između psihologije i filozofije. S jedne strane, ona je i slušala na studijima, a i kasnije nastavila svoje eksperimentalna istraživanja psihologije, ali s druge strane, zadržala je i vrlo jaku tu filozofsku komponentu, koja je zapravo bila jedna pojmovna analiza sa jednom jakom pozadinom iz logike, iz epistemologije, to je spoznane teorije, u njezinim tekstovima. Što se tiče čisto filozofskog, u strogom značenju te riječi, Kučerina opusa, tu imamo zapravo objavljenu samo jednu knjigu, a to je njezina doktorska disertacija koja se zove Spoznana teorija Thomasa Browna. Thomas Brown je danas gotovo nepoznati britanski filozof. Njezin mentor u Cirihu, Gustav Störing, svojim studenticama i studentima često je davao da pišu doktorate na temu Thomasa Browna, jer upravo je Thomas Brown se doživljavao kao filozof koji se približava psihologiji. Elza Kučera je bila prva žena knjižničarka u Hrvatskoj i ona je tu svoju službu obavljala u vrijeme kad žene nisu bile baš uobičajena pojava u javnim službama. Uz to što je ona svoj profesionalni put izgradila kao knjižničarka, ona je zapravo bila i filozofkinja, psihologinja, to je bilo njezino primarno područje zanimanja. Završivši studij psihologije u Cirihu, ona je prema vlastitom svjedočanstvu koje je zapisano razmišljala o tome da potraži posao u sveučilišnoj biblioteci, tada se ona tako zvala i bila je smještena na Gornjem gradu. Elza Kučera se zaposlila zahvaljujući jednim dijelom i svojoj upornosti i intervencijama u vrijeme kad je knjižnicom ravnao Ivan Kostrenčić i kada je zapravo knjižničarskog osoblja u knjižnici bilo jako malo. Bilo je to na samom početku 20. stoljeća, 1909. da bi onda nakon 10 godina dobila dekret o imenovanju knjižničarom sveučilišne knjižnice. Svi su ti njeni dokumenti sačuvani u zbirci rukopisa i starih knjiga nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Pretpostavljam da znate da se nije zarađivalo, da ona nije kao bibliotekarka imala neku plaću, da se to moralo vrlo racionalizirati da sve to skupa ide. Dakle, u svojoj velikoj pameti koju ona stvarno imala, je ona zaključila da ona ne može kupovati garderobu i oblačiti se i biti u toku, nego je fino izmislila svoje vlastite krojeve i cijeli život je po tom kroju jednom šila svoju odjeću. S tim da je ona bila uvijek obučena kako treba. Pa je imala svoje sive haljine, to su bili uvijek suknja i kostimić, bijela bluza i broš. Još od srednjoškolskih dana Elza Kučera je pisala poeziju, a svoje pjesme objavila je u časopisu Domaće ognjište, koje je tada uređivala Jagoda Truhelka, njezina razrednica iz liceja. Pjesma koju svakako treba izdvojiti je pjesma Filozofija, koja je napisana na hrvatskom jeziku, ali postoji i njemačka inačica iste pjesme, u kojoj u stvari Elza Kučera daje svoje viđenje ove humanističke discipline. Njezine pjesme uglavnom govore o bolnom procesu odrastanja,
o odvajanju od obitelji i jedna od čestih tema u njezinoj poeziji jest i smrt, vjerojatno zbog ranog gubitka majke. Ta pjesma koja govori prvo o smrti mame, a drugo o lutki. I to uvijek tužno. Od uvijek mi je tužno, znate, od tog dječjeg doba. Ona je igrala se dugo sa lutkama i šila je te lutke i tako to. I živjela je u kući sa ocem i sa mačehom. Oni su izrodili troje djece, dve čeri i jednog vrlo neuspjelog sina. I ona je tu igrala se, oni su naravno imali služavku koja ih je prala ili ona najnužnija, ali tu nije bilo dovoljno novaca da bi kućanstvo bilo održavano. Ona je morala puno sama raditi u tome. I onda su joj prvo rekli da nije vrijeme za lutku, da je ona već odrasla i da tu lutku treba spremiti. I tako ima pjesmo. A onda su joj rekli, onda je otac rekao, bez obzira kako ju je jako volio i ona njega naravno, da nažalost ona ne može više ići u licej jer je pali doma. Ima djeca su tu bila mala i trebalo je napraviti sve tako. Ali kako je bila organizirana i to je bila njena karakteristika, jedna od najvećih, ona je rekla, ne, ne, ja ću ići u licej, a vi mi recite koje su moje dužnosti i ja ću to obaviti. Ona je ustajala u 4 sata u noći, ujutro, da bi to obavila, da bi mogla ići u školu. Dakle, tu je jedan vrlo čvrsti karakter uvijek bio i obavila je ono što je htjela zapravo, ne? I tako. Dakle, zanimljivost Elze Kučere je i u tomu da je ne samo onome što je napravila, što je pisala, nego i u tomu što nije pisala, nije zabilježila. Ona je promijenila između 6 i 8 država, ovisiti kako povijesno brojite države koje su se ovdje nizale, nekoliko različitih društvenih uređenja, od monarhija do diktatura, do komunizma. No, o svemu tome, u njezinoj privatnoj korespondenciji gotovo da nema nikakvog traga. Ona je svoj život na takav način uredila da je uspjela postići nekakav svoj duševni mir, neku svoju unutrašnju smirenost, da ta velika povijesna previranja i zbivanja gotovo da je nisu dodirivala. Uspjela je nekako prebroditi ta burna i teška vremena na način da zapravo kao da nije postojalo. Ona je živjela u jednom svojem svijetu znanosti, razmišljajući o psihologiji, razmišljajući o filozofiji, pišući pjesme, naravno baveći se knjižničarstvom koji je bio njezin poziv, njezino zanimanje. A da velika svjetska zbivanja zapravo kao da su prolazila pored nje. Isto tako je vrlo zanimljivo, barem nama se učinilo zanimljivim, da ni o privatnim stvarima gotovo da nema mnogo toga u njezinoj korespondenciji, u njezinim dnevnicima. Gotovo da se ne spominje ili uopće se ne spominje nikakve velike ljubavi, nikakve velike strasti, osim o prijateljima i prijateljstvima i naravno velika zainteresiranost za znanost. Znanost je zapravo bila Kučerina najveća životna ljubav. Dakle, zadnje svoje godine svoga života Elza Kučera je provela, nažalost, dosta dementno i umrla je u Zagrebu u dubokoj starosti 1972. godine.